Dobar dan, dragi učenici. Dobrodošli u novu video lekciju iz prirode za šesti razred. Moje ime je Jasenka Meštrović i danas ćemo govoriti o životnim razdobljima čovjeka. Odgojno-obrazovni ishodi koje ćemo danas ostvariti su: opisuje procese i promjene u životnim razdobljima čovjeka, opisuje pubertet kao razdoblje spolnog sazrijevanja te naglih tjelesnih i psihičkih promjena. Za današnji sat pripremite si bilježnicu, udžbenik, olovku i gumicu. Kako bi lakše pratili današnju video lekciju, pojedine aktivnosti su prikazane ikonama. Prva ikona pokazuje da stisnete pauzu na video lekciji i zapišete informacije u vaše bilježnice. Sljedeća ikona pokazuje da trebate pogledati video koji se nalazi na zadanoj poveznici. Ikona za poveznicu izgleda ovako. Ako trebate nešto zapisati u bilježnicu, pojaviti će vam se sljedeća ikona. A kada vidite ovu ikonu, trebate zaustaviti video i promisliti o aktivnostima koje radite. Za početak ćemo provesti aktivnost koja se zove vruća olovka. Otvorite si bilježnice i bez podizanja olovke s papira u naredne 3 minute zapišite koje ste promjene primijetili na svome tijelu u zadnje 3 godine. Zaustavite video i odradite zadanu aktivnost. Znate li kolika je prosječna životna dob muškaraca i žena u Hrvatskoj? Oko 78 godina. U tome periodu dogodi se dosta velikih promjena u čovjekovom životu. Dio s građom i funkcijama njegovog tijela, a dio s okolinom koja ga okružuje. Kako bi nam bilo lakše zapratiti, jedan životni vijek čovjeka podijeliti ćemo na 6 razdoblja. To su začeće i razvoj u majčinoj utrobi, djetinjstvo, pubertet, mladenaštvo, zrelost i starost. Svako od ovih doba ćemo danas pobliže upoznati. Za početak, u bilježnice zapišite nazive životnih razdoblja. Začeće i razvoj u majčinoj utrobi je razdoblje koje traje oko 40 tjedana. Tijekom njega plod sve tvari potrebne za rast i razvoj prima od majke preko posteljice i pupčane vrpce. To je razdoblje intenzivnog rasta jer se razvijaju svi organi u organizmu. Nakon poroda kreće razdoblje djetinjstva. U njemu organizam i dalje raste i razvija se. To je vrijeme kada dijete intenzivno uči osnovne vještine poput žvakanja, pijenja, hodanja, pričanja, pisanja itd. Najčešće se to učenje odvija kroz igru ili kroz oponašanje osoba koje su u njegovoj blizini. U kasnijem djetinjstvu djeca kreću u školu te usvajaju nova znanja i vještine. Kako bi se prisjetili nekih od vaših postignuća koje ste ostvarili kada ste bili maleni, napraviti ćete u bilježnicama svoju lentu vremena. Jeste li se ikada zapitali koja je bila vaša prva riječ? Kada ste prohodali? Kada vam je izrastao prvi zub? Porazgovarajte o tome sa svojim roditeljima. Možda su oni napravili spomenar vašeg djetinjstva. Izdvojite najvažnije događaje, tek zapišite u bilježnicu. Po završetku djetinjstva ulazi se u pubertet. U prosjeku djevojčice ulaze u pubertet oko 11. godine, a dječaci 2 godine kasnije. Sam početak puberteta nije točno određen i na njega može utjecati niz čimbenika. Kod nekih pubertet će početi puno ranije, kod nekih točno po rasporedu, dok će kod nekih doći do kasnijeg ulaska u pubertet. Što se događa tijekom puberteta? Kažemo da je to razdoblje sazrijevanja. Djelovanjem hormona dolazi do rasta i sazrijevanja spolnih organa, te dječaci i djevojčice postaju spolno zrele osobe. Isto tako, hormoni utječu na promjene u izgledu tijela dječaka i djevojčica,
pa kažemo da poprimaju sekundarne spolne oznake. Osim tjelesnog i spolnog sazrijevanja, javlja se i psihičko sazrijevanje. Nakon puberteta dolazi mladenaštvo. To je razdoblje kada je osoba pri kraju svojeg srednjoškolskog školovanja i ovisno o svojim željama, stečenim vještinama i znanju, odlučuje što će dalje. Na primjer, tražiti posao ili upisati fakultet. Osoba je sve samostalnija i sa navršenih 18 godina postaje zakonski punoljetna. Vrlo je važno da mlada osoba tijekom ovog razdoblja donošenja velikih odluka ima podršku svoje okoline. Većina organa u tijelu u ovome razdoblju završava svoj rast i razvoj. Poslije mladenaštva nastupa zrelost. To je životno razdoblje koje najduže traje, oko 40 godina. U tome periodu osobe su stvorile svoj krug prijatelja, zasnivaju vlastite obitelji, pronalaze stalan posao, sele se u vlastite kuće ili stanove. Tjelesne promjene ovise o načinu života i životnim navikama. Naprimjer, promjena težine, pojava bora i sl. Pred kraj ovog razdoblja kod žena nastupa menopauza, kojom prestaje dozrijevanje spolnih stanica i nije moguće stvaranje potomaka. Zadnje razdoblje čovjekovog života naziva se starost. U tome periodu osoba je završila svoj radni vijek i umirovini je. Kroz razne aktivnosti i djelovanja i dalje je aktivan sudionik u svojoj okolini. Vidljive su promjene na tijelu i unutar tijela. Organi više ne rade najvećom snagom. Organizam je slabiji i može doći do pojave raznih bolesti. U ovome razdoblju potrebna je velika pomoć i potpora obitelji i okoline. Nakon što smo ukratko predstavili životna razdoblja, vaš zadatak je vratiti se na početnu aktivnost, vruću olovku, te usporediti promjene koje ste zapisali s opisima životnih razdoblja. Možete li zaključiti u kojem se životnom razdoblju trenutno nalazite? Zaustavite video i promislite o odgovoru. Vi se trenutno nalazite u životnom razdoblju puberteta. Kod nekih su promjene manje, a kod nekih više vidljive. Koje promjene ste već uočili, a koje su tek pred vama, provjerit ćemo pomoću sljedeće aktivnosti. Uz pomoć Venovog dijagrama razvrstati ćemo promjene na tijelu dječaka i djevojčica. S lijeve strane ćete zapisati promjene koje se događaju samo kod dječaka, a s desne strane promjene koje se događaju samo kod djevojčica. U središnji dio, gdje se dva kruga preklapaju, zapišite promjene koje se događaju i kod dječaka i djevojčica. Zaustavite video dok ne nacrtate dijagram. Kod dječaka sekundarna spolna obilježja su rast tlačica ispod pazuha i oko spolnih organa. Zbog djelovanja hormona pojačan je rad žlijezda znojnica i lojnica. Lojnice izlučuju tvar koja masti kosu i kožu, zbog čega dolazi do pojave prištića i akni. Kod dječaka javljaju se i dlačice na licu. Dolazi do promjene glasa, on postaje dublji, kažemo da mutira. Ramena se šire i povećava se mišićna masa. U početku ne dolazi do velikog rasta, već se kasnije u pubertetu dogodi nagli rast u visini. Najčešće prvo stopala i udovi, a kasnije i ostatak tijela. Tijekom noći dolazi do polucije, nesvjesnog i spontanog izbacivanja sperme. Zbog pojačanog rada žlijezda znojnica i lojnica te pojave polucije potrebno je voditi redovitu brigu o higijeni, redovito se tuširati, koristiti dezodoranse, kreme i tonike za lice, te često mijenjati donje rublje.
Zaustavite video lekciju i promislite koje promjene bi mogle biti zajedničke, a koje se događaju samo kod dječaka, i zapišite ih u svoj Venov dijagram u bilježnici. Kod djevojčica dolazi do rasta dlačica ispod pazuha i oko spolnih organa. Pojačan je rad žlijezda znojnica i lojnica, što može dovesti do pojave prištića i akni. Dolazi do rasta grudi, bokovi se šire i dolazi do nakupljanja masnog tkiva, zbog čega tijelo postaje oblije i poprima obline. Rast u visinu se događa na početku puberteta, a kasnije se usporava. Javlja se prva mjesečnica. To je mjesečno krvarenje do kojeg dolazi kada se ljušti sluznica maternice. O mjesečnici ćemo više pričati u sljedećoj video lekciji. Zbog pojačanog rada žlijezda znojnica i lojnica potrebno je voditi pojačanu brigu o higijeni. Redovito se tuširati, koristiti dezodoranse, kreme i tonike za lice. Tijekom mjesečnice potrebno je koristiti higijensku zaštitu poput uložaka ili tampona, te često mijenjati donje rublje. Zaustavite video lekciju i promislite koje promjene se događaju samo kod djevojčica, a za koje promjene ste uočili da se događaju i kod dječaka. Zapišite ih u svoj Venov dijagram, te prema potrebi dopunite ili ispravite obilježja u krugu preklapanja. Svoje odgovore usporedite s ostalim učenicima u razredu i na taj način ih provjerite. Osim tjelesnog i spolnog sazrijevanja, spomenuli smo i psihičko sazrijevanje. Zbog promjena koje se događaju s vlastitim tijelom, dolazi do pojave nesigurnosti u vlastiti izgled. Česte su nagle promjene raspoloženja i ponašanja, češći su i sukobi s roditeljima jer je veća želja za samostalnošću i donošenju vlastitih odluka. Zbog želje za eksperimentiranjem i pronalaskom svoga ja, mladi iskušavaju različite oblike ponašanja, izlaske, društva i druženja, te su zbog toga ponekad izloženiji negativnim utjecajima iz okoline. Možete si zaustaviti video lekciju i zapisati ove natuknice. Nakon toga, kako se nositi s pubertetom i što očekivati, možete pogledati na sljedećim poveznicama. Za kraj današnje video lekcije napraviti ćete mali osvrt na nastavne sadržaje koje smo danas učili. Svatko za sebe treba popuniti karticu 3-2-1. Trebate napisati tri pojma sadržaja koja ste naučili na današnjem satu, dva pojma, odnosno sadržaja, koje vam nisu potpuno jasna, i jedan pojam, odnosno sadržaj, o kojem bi željeli znati više. S ovime smo završili današnju video lekciju. Do sljedećeg slušanja, lijep pozdrav i ugodan ostatak dana.